Predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović pokrenula postupak određivanja sjedišta svog ureda. Uz ostale objekte razmotrit će se i nekretnine u Visokoj ulici, kao i opcija smanjenja postojećeg kompleksa Pantovčak. Izgradnja društva na demokratskim temeljima najveće je jamstvo da će mir trajati i da će sloboda biti očuvana, stoga mir treba stalno graditi, a slobodu čuvati. Za posjeta Vukovaru zaključio je to predsjednik Hrvatskog sabora Josip Leko. Počela sjetva šećerne repe, iako se zbog velikih oborina očekivalo da će to biti krajem ožujka, sjetva je krenula na višim područjima. Brojne su definicije sreće, iako svjesni da je zdravlje najvažnije za sreću, ipak ponekad tražimo više. Na današnji dan obilježava se Međunarodni dan sreće. Kada si ti sretna? Svaki dan. Milijuni ljudi diljem svijeta usmjerili su svoj pogled prema suncu kako bi vidjeli najveću pomrčinu od početka novog stoljeća. U Hrvatskoj je mjesec počeo zaklanjati sunce u 9 sati i 33 minute, a najveća prekrivenost bila je oko 60%. Dobar vam večer u Dnevniku Vinkovačke televizije. Predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović pokrenula je postupak određivanja sjedišta svog ureda, te se u tu svrhu osniva povjerenstvo koje će utvrditi uvjete, odnosno smještajne potrebe ureda, polazeći od sigurnosnih, tehničkih, protokolarnih i prostornih standarda, priopćeno je iz ureda predsjednice. Podsjeća se da je prvo sjedište ureda predsjednika bilo u Banskim dvorima, te da je nakon njihovog raketiranja 7. listopada 1991. ured predsjednika privremeno premješten na sigurniju lokaciju na Pantovčaku. Sukladno tome nameće se potreba da se u postupku predviđenom odlukom konačno utvrdi trajno sjedište ureda. Slijedom navedenog osniva se povjerenstvo koje će utvrditi uvjete, odnosno smještajne potrebe ureda, a polazeći od sigurnosnih, tehničkih, protokolarnih i prostornih standarda, navodi se u priopćenju. Ističe se i da će se posebno voditi računa o troškovima postojeće lokacije, te troškovima preseljenja i prenamjene drugih raspoloživih objekata u vlasništvu Republike Hrvatske. U tom smislu, uz ostale objekte, razmotrit će se i nekretnine u Visokoj ulici, kao i opcija smanjenja postojećeg kompleksa Pantovčak. Izgradnja društva na demokratskim temeljima najveće je jamstvo da će mir trajati i da će sloboda biti očuvana, te stoga mir treba stalno graditi, a slobodu čuvati. Za posjeta Vukovaru zaključio je to predsjednik Hrvatskog sabora Josip Leko. Dočekao ga je ravnatelj Memorijalnog centra Domovinskog rata Zoran Šangut, s kojim je posjetio Ovčaru i memorijalno groblje žrtava iz Domovinskog rata. Nakon toga Leko je obišao memorijalni centar, gdje je istaknuo da je pun dojmova, a zatim se u pastoralnom centru Sveti Bono obratio učenicima koji su u posjetu Vukovaru. Predsjednik sabora zajedno s pratnjom odao je počast poginulim i ubijenim hrvatskim braniteljima na Ovčari i memorijalnom groblju. Potom se zaputio u memorijalni centar Domovinskog rata kako bi pogledao izložbu Bitka za Vukovar. Predsjednik sabora pažljivo je razgledao novinske članke, karte, foto i video zapise. Nakon obilaska predsjednik sabora nije krio da je pod dojmom. Naravno da su dojmovi svježi, jaki i ne bih htio biti pod tim dojmom gledajući budućnost, ali ne smijem ni zaboraviti taj dojam. Mir treba stalno graditi, a slobodu čuvati. To nije završen proces, niti će ikada biti završen, istaknuo je u Vukovaru Leko. Domovinski rat je zaista povijesna opomena, povijesna učiteljica i izvor snage hrvatskog društva da ustraje u izgradnji mira i demokratskog sustava i demokratskih institucija. Ovo je odlična škola za građane, posebno za mlade, koji trebaju znati da je izgradnja društva na demokratskim vrijednostima najveća garancija da će mir trajati, rekao je Leko. Prokomentirao je i najavu suca Ivana Turudića da će tražiti da se u kazneni zakon ugradi djelo poricanja karaktera Domovinskog rata, prema kojem bi se kažnjavalo sve one koji bi tvrdili da je Domovinski rat bio građanski, da nije bio oslobađajući ili slično. Mora znati kolega Turudić da je u načelima, u uvod Ustava Republike Hrvatske, Domovinski rat kao vrijednost i kao jedan od temelja Hrvatske države, a sva iskustva da se dekretima nešto
zaštiti, brani, nisu dala ploda. Bolje da građani pa i nekadašnji protivnici dođu ovdje vidjeti žive slike, tako će se najbolje zaštititi Domovinski rat, zaključio je Leko. Na pitanja novinara vezana za političke aktualnosti nije želio odgovarati, istaknuvši da nije vrijeme niti mjesto za to. Na koncu posjeta Vukovaru, Leko je otišao u pastoralni centar Sveti Bono, gdje se u okviru predavanja Škola mira obratio učenicima koji su u posjetu Vukovaru. Poručio im je da je aktivno zalaganje za mir, aktivno čuvanje slobode i izgradnja društva na demokratskim vrijednostima najbolje jamstvo Hrvatske za uspjeh u međunarodnim odnosima i za njihovu perspektivu. Iako se zbog velikih količina oborina očekivalo da će se u sjetvu šećerne repe krenuti tek koncem ožujka, traktori su ipak ušli u njive. Sjetva je krenula na višim područjima. U poljoprivrednoj zadruzi Jankovci posijali su otprilike polovicu od planiranih površina. Na pola su puta jer pojedine parcele vjetar je površinski isušio, no vlage još uvijek ima u velikom postotku. No bude li vrijeme i dalje lijepo, očekuju da će sjetvu obaviti u agrotehničkim rokovima. Sjetva slatkoga korijena prilično je odmaknula i za sada su ovdje u poljoprivrednoj zadruzi Jankovci dinamikom radova zadovoljni. Evo, mi smo od ove nedjelje krenuli u sjetvu, znači negdje na pola smo sada trenutno. Ove godine ćemo 136 hektara posijati, sad smo negdje na pola, kažem. Nadamo se sljedeći tjedan da bi ju završili. Evo, neke kiše su opet u najavi krajem tjedna sljedećeg, pa ćemo vidjeti. Svake godine ista priča, rekli bismo. Seljaci se uhvate za glavu, ali krenu u posao i u konačnici uspiju sve posijati. A onda idu daljnje brige, borba s bolestima i naravno borba da se postigne što bolji prinos. Iako površinski njive izgledaju suhe, jer ih je vjetar isušio, vlage u tlu ima dosta i u sjetvu se ne može. Vlaga je sada problem, evo trenutno, kažem ovdje na ovim višim terenima, sjetva se odvija na vrijeme, međutim dolje imamo u Novojankovačkom dijelu još voda nam leži na mjestima, tako da to će malo pričekati. Problem stvaraju i niske temperature kakve se za ovo doba godine ne pamte. Minus jedna jako opasna stvar za šećernu repu, ona ga, možemo reći, ne podnosi, znači mrazeve i te stvari, pogotovo u nicanju. To je sada malo nekako. Stoga će neki malo i pričekati ipak. Neki će malo pričekati, da, ali evo nadamo se da nas neće iznenaditi neki mraz sredinom travnja ili tako. Kada okončaju sjetvu repe, seljaci će se tek malo odmoriti jer ubrzo će ponovno u njive kako bi obavili zaštitu. Evo sad je još malo hladno, tako da će nicanje biti sigurno malo sporije. Međutim, čim nikne, kreće se u zaštitu od korova i tako dalje, prati se napad štetnika. Poljoprivredna zadruga Jankovci vjeran je kooperant Županjske sladorane. Za prošlogodišnju proizvodnju okitili su se priznanjem Zlatna repa. Prošla godina što se tiče prinosa je bila solidna, konkretno na površinama PZ Jankovaca bilo je nešto preko 70 tona u prosjeku po hektaru. Naravno, kvaliteta i kile ne idu općenito zajedno, bilo je dosta oborina, tako da evo, digestija je bila nešto oko 13,5. Nakon sjetve repe krenut će sjetva soje, suncokreta i kukuruza. Soju ćemo sijati na nekih 45 hektara, suncokreta nešto oko 125-130, kukuruza ćemo imati oko 300 hektara. Inače, ovdje u poljoprivrednoj zadruzi Jankovci radi se 1330 hektara obradivih površina. Proljetne kulture prema planu posijane će biti na nešto manje od 600 hektara. Međunarodni dan kazališta za djecu i mlade obilježen je u Vukovaru. U organizaciji Hrvatskog centra Asite i Hrvatskog doma Vukovar održani su susreti dramskih studija iz Vukovara, Osijeka i Belog Manastira. Učenici osnovnih škola imali su prilike uživati u predstavama Cvili dreta, Crveno burence i U gradu čudesa, Dobri ljudi dijele sreću ili ti djeca grade prijatelja i ljubavi. Po podacima Hrvatskog centra Asite u Hrvatskoj djeluje 14 institucionalnih dječjih kazališta, ali i gotovo 50 nezavisnih kazališnih skupina i umjetničkih udruga. A dan posvećen čudesima na kazališnim daskama, Međunarodni dan kazališta za djecu i mlade, obilježen je u Vukovaru u okviru 20. Vukovarskog lutkarskog proljeća, ove godine održan pod sloganom Povedite dijete u kazalište.
tko su sve njezini stanovnici, koje biljke tamo rastu te na koji način brinuti o očuvanju šume. Pitanja su na koja su učenici osnovne škole Josipa Lovretića iz Otoka dobili odgovore u okviru Eko dana organiziranog dan prije Svjetskog dana zaštite šuma. Pogledaj, šuma se budi. Ovogodišnji proljetni bal doživjeli su učenici osnovne škole Josipa Lovretića u okviru Eko dana, recitacije, pjesme, radionice. Sve u znaku šume, čiji su stanovnici itekako poznati ovim učenicima. Može se sresti divlja svinja, vjeverica, ptica, lisica ponekad. Kako znaju i učenici prvih razreda koji su u okviru radionice šumu i njezine stanovnike prikazali crtežima. Osim životinja, tu su i stabla. Stablo od kartona marljivo su izrađivale učenice 7. razreda. Zakupljali smo kutije koje sada radimo stablo, jedno veliko, znači to će stati u našoj školi. Tako već 2 dana sastajemo i radimo. I sve s klamericom? S klamericom i onim pištoljem na struju. Je li teško? Pa nije. Ništa nije teško kada nema klasične nastave, složili bi se učenici, a učitelji pak da ovakav način rada brže i lakše urodi plodom. Znači, imali smo i glazbenu radionicu, likovnu radionicu, različite radionice, a 4 radionice su zapravo osmislili djelatnici javne ustanove koje su bile više kroz igru, kroz zabavu, djeci vrlo zanimljive. Javna ustanova za zaštićene prirodne vrijednosti dala je svoj doprinos još i više jer sutra, točnije 21. ožujka, obilježava se Svjetski dan zaštite šuma. Mi smo to osmislili, znači, nakon predavanja gdje smo upoznali djecu sa šumom kao ekosustavom, sa ulogom šume, značajkama zašto su nam šume zapravo važne i koji su stanovnici šume, koje oni već znaju i one koje ne znaju, gdje smo naglasili strogo zaštićene vrste u našoj županiji. I tako već 12. godinu učenici Josipa Lovretića u okviru Eko dana proširuju svoje znanje o prirodi i okolišu. A u okolišu svakako veći značaj trebamo posvetiti vodi i biti zahvalni na bogatstvu koje u tom smislu posjeduje Hrvatska. Programom javne izložbe pod nazivom Ususret svjetskom danu voda Tehnička škola Ruđera Boškovića Vinkovci obilježila je Svjetski dan voda, čiji je ovogodišnji slogan Voda i održivi razvoj. Prikazana je video projekcija o zaštiti voda i prikazom raznih tokova voda uz prirodne zvukove i glazbu, te film snimak različitih vodotokova i zraka, a održane su i prezentacije s predavanjima i filmom o vodi, klizištima i rijekama. Postavljena je izložba plakata o povijesti voda, kao i izložba nacrta hidrotehničkih građevina, površinskih i podzemnih voda. Tijekom prije podneva milijuni ljudi u Europi promatrali su pomrčinu sunca i Hrvatska je promatrala kretanja mjeseca koji se nađe na svojoj putanji između sunca i zemlje te potpuno ili djelomično zakloni sunce. Upravo na taj način nastaje pomrčina koja prostim okom nije vidljiva, a koja se djelomično mogla vidjeti u 10 sati i 40 minuta. Od ove pa sve do nove pomrčine sunca Europa će morati pričekati 19 godina, točnije 2030. godinu, a danas su je kamerom čekali naši snimatelji kao i mnogi građani, te smo vam uz naše snimke prikazali i fotografije Vinkovčanina Petra Klašnje. Inače, današnji dan još je po nečemu astronomski značajan, to je dan proljetne ravnodnevnice. U 23 sata i 45 minuta astronomski izlazimo iz zime i ulazimo u proljeće. Sasvim simbolično se na prvi dan proljeća obilježava i Međunarodni dan sreće. Međunarodni dan sreće 20. ožujka proglasili su Ujedinjeni narodi prije 3 godine na prijedlog Kraljevine Butan, koji je prihvaćen jednoglasno i sve 193 zemlje članice su glasale za i donijele rezoluciju u kojoj se objašnjava uvođenje tog dana u kalendar slavlja. Cilj je povećati svijest o važnosti potrage za srećom i dobrobiti svjetskog stanovništva s obzirom
obzirom da je potraga za srećom temeljni ljudski cilj. Osim toga, ta rezolucija preporučuje pravilan i uravnotežen gospodarski rast koji se temelji na održivom razvoju, iskorjenjivanju siromaštva i poticanju sreće i blagostanja svih naroda. Sreća je individualna, ali i pojam koji ima različite definicije, no čini se da s brojem sreće i prvog dana proljeća dobijemo sretan rezultat, jer sunčano vrijeme u većini slučajeva, osim što izmami ljude na ulice, izmami i osmijeh na lice. Početak proljeća i Međunarodni dan sreće čini se da za građane nema veće sreće. Potraga za srećom je temeljni ljudski cilj, a mi smo je potražili na ulicama Vinkovaca. Jeste li sretni danas? Jako. Mene, recimo, trenutno usreće ova lajsna koju sam kupio za kuhinju da je sredim i jel, da ima neki kraj svoj. Jel. Sreća je zdravlje, pomoć jedan drugome. Nije bitno materijalna, bitno je i na drugi fizički način i tako. U zdravlje. Evo, vidite do šepa. Kada si ti sretna? Svaki dan. Za svakodnevnu sreću valja se voditi receptom po kojemu su je neki pronašli. Imali neki cilj u životu kojem bi se htjeli posvetiti i pokušali zanemariti probleme i ne znam, vodili se onome što nas zanima, instinktima. Za nekoga je sreća zdravlje, za drugoga pak materijalno, a za nekog jednostavno sunce i toplina, pa i samo to što je stiglo proljeće. Predivan osjećaj, evo u parku, volim posjetiti sa prijateljima i stvarno je super. Lijepo vrijeme i temperatura više od 10 celzijevih stupnjeva, idealna prilika za boravak na svježem zraku. Šetnja, druženje, razgovor građani su jedva dočekali, a toplim sunčanim zrakama pribrojiti dan sreće, rezultat i više nego odličan. A odlično vam želimo i večer, te vikend pred nama. Dnevnik je gotov, ostanite uz Vinkovačku televiziju. Hvala što ste i večeras bili s nama, doviđenja.